Могу. Хочу. Хочу. Могу. Хочу. Могу. Хочу. Poštovani slušatelji, u današnjoj emisiji Mogu i hoću govorit ćemo o uspjesima učenika osnovne škole Stjepana Radića na ovogodišnjim školskim natjecanjima, kako na županijskoj, tako i na državnoj razini. Naime, po postignutim rezultatima, ova škola je najuspješnija u Dubrovačko-neretvanskoj županiji. Koji su to učenici i koje su rezultate postigli, govori nam profesorica Ivana Čarapina. Dakle, osnovna škola Stjepana Radića, mislim, po završetku ovogodišnjih natjecanja sigurno spada u najuspješniju školu u našoj Dubrovačko-neretvanskoj županiji. U prilog tomu govori činjenica da pojedini učenici koji su se na državnom natjecanju ovdje natjecali su jedini učenici iz naše županije. Dakle, na tri državna natjecanja iz matematike, tehničke kulture ili drana imali smo 8 učenika. A mali je kuriozitet da bi bilo još učenika da se može u jednoj kategoriji natjecati 2 iz iste škole. Znači, postoje pojedine kategorije koje ne dopuštaju, kao na primjer Lidranu, da 2 učenika s istom mentoricom iz iste škole bude, nego izaberu jedno. Dakle, i ove godine smo time zakinuti. Što se tiče matematičara, ovdje je 2 učenika, ako se ne varam, to su jedini učenici. To su učenici koji su u 7. i kojem još razredu, 6. razredu, bili prvi uvjerljivo na natjecanju županijskom. Troje iz cijele županije, 3 ih je bilo na državnom, a iz naše škole, znači 2. Od 3 u cijeloj županiji, naših 2. Što se tiče tehničara, naši učenici su zaista uspješni i prepoznatljivi, pripremljeni i ove godine djeca su ostvarila između 10. i 15. mjesta, što je odlično, a učenica Lana Dominikuć u kategoriji fototehnika je bila, znači, proglašena državnom prvakinjom. Ako se ne varam, to je prvi put da Marina ima djecu u ovoj kategoriji, a Lana je bila apsolutno najmlađa djeca u toj kategoriji. Dakle, tu su bili osmaši, sedmaši, a Lana ih je uvjerljivo i na testovima, i na radu, i na obrani, dakle, jedan kompletan uspjeh. Što se tiče Lidrana, tu je 2 učenika, Mara Obradović je pozvana među 15 najboljih samostalnih novinarskih radova u državi. Ako vam kažem da ih se natjecalo negdje između 650 i 700, znači ući uspjeh među 15 najbolje je nešto zaista veliko. S tim da je ona učenica jedina iz ove 2 južne županije. Dakle, nema nitko osim nje ni u Dubrovačkoj ni u Splitskoj županiji. Ono što je meni bilo osobito čast, a vjerujem da je Mara, provjerila sam, prva učenica iz naše škole koja je uopće se plasirala u 25 godina tog natjecanja. A na svečanosti zatvaranja iz svake kategorije od njih 6 učenici biraju se najdomljiviji nastupi i vrlo sam ponosna, Mara Obradović je čitala pred ogromnim auditorijem svoj rad. Marijeta je nastupila u kategoriji pojedinačni scenski nastup, prepoznatljiva i dobra, tako da smo zapravo bili jako zadovoljni. Sa ovim uspješnim učenicima, njihovim mentoricama te ravnateljicom škole razgovarala je kolegica Jadranka Bulić. A ja ću sada porazgovarati malo sa ovim dječacima, on će se predstaviti i reći na kakvom su natjecanju bili. Ti si? Emil Dominiković. I Emile, gdje si se natjecao? Natjecao sam se na natjecanju iz tehničke kulture. Bio sam prvi na španijskom i prošao sam na državno. Na državno sam osvojio 15. mjesto, a bio sam i prošle godine. Tamo sam osvojio 4. mjesto. I... Jesi odličan učenik? Jes. A reci mi, koliko ti vremena oduzima učenje? Imaš li se vremena igrati? Imam. Hoćeš li tako i nastaviti? Da. Je li točno da je tvoja sestra državna prvakinja? Da. U čemu? Iz fototehnike, ne znam sada. Znači, pretekla je ona tebe? Da. Dobro, da čujemo drugog dječaka, ti si? Ivan Raguš. Gdje si se ti natjecao? Ja sam natjecao u natjecanju iz tehničke kulture, bio sam prvi na županiji i prošao sam na državno, osvojio sam 11. mjesto. Jesu ti roditelji ponosni? Moj jesu, rekli su da je dobro to i eto ga. I voliš učiti? Ma, ne volim baš, ali moram, pa onda nema druge.
Ti si? Ante Svagoša. Gdje si ti natjecao? Ja sam se natjecao iz matematike. Ma mali matematičar. I kakav si bio? Dobro, bio sam prvi na županijskom natjecanju pa sam prošao na državnom. Znači sigurno matematika 5? Je. I koliko vremena ti oduzima učenje? Pa ovisi, ako shvatim ili ako ne shvatim. Svaka ti čast, a učenik si kojeg razreda? 6. razreda. 6. razred. A ovdje imamo sada državnu prvakinju, ona će se nama predstaviti. Ja sam Lana Dominiković. Ajde ti mene reci, iz čega si se ti to natjecala, koliko vremena ti je trebalo da sve to savladaš i koja ti je bila konkurencija? Dakle, sve je počelo kada? Počelo je kad je mene nastavnica Marina prijavila na školsku. I? Ja sam pobjedila i na školskom i na županijskom. A to je natjecanje iz? Iz tehničke kulture, a kategorija je fototehnika. Fototehnika. Znači pobjedila si na školskom i na županijskom i onda si krenula na državno. Gdje je bilo državno? Primoštenu. I kako je bilo? Bilo je super. Ali točno da si ti najmlađa bila tamo. Mhm. I? I svi su bili sedmaši i osmaši. Jesi se prepala? Ne. Dobro, što si ti to njima predstavila? Što si ti to trebala napraviti da oni vide koliko si ti super? Pa mi smo išli po Šibeniku i slikavali smo fotografije na temu lica u lica. I? Onda su trebalo je najviše 30 koji su onda izradili i mi smo najbolje zalijepili na plakat. A znači ti si državna prvakinja, pa u Metkoviću ne znaju da imamo državnu prvakinju, učenicu 6. razreda, jel? A ne znaju svi. Ne znaju svi. A evo, brat je malo, nije on baš takav uspjeh ostvario kao ti, ali i on je uspješan. A eto. Što kažu roditelji? Pa dobro njima, to je sve isto. I inače kako učiš? Učim dobro. Učiš dobro, a kad se uopće igraš kad si državna prvakinja? Pa igra se s fotoaparatom vani. A znači ti igru spajaš sa korisnim, jeli? Da. Znači državna prvakinja, hoćeš se možda u životu opredijeliti za to ili je to rano razmišljati o tome? Da, ići ja u fotografsku gimnaziju, u srednju. Taj. Ma gledaj ti nje, 6. razred i ona već zna gdje će i jednog dana što ćeš biti? Fotograf. Uspješni fotograf garant, kad si već tako dobro krenula. Reci mi koliko ti je mentorica pomogla u svemu tome? Ona mi je najviše pomogla u testu, koji sam bila najbolje riješila. Koja skromna, slatka djevojčica, državna prvakinja, mi ti čestitamo i nadamo se da će drugi slijediti primjer tvoj u bilo kojem predmetu, samo da su ovako uspješni. Hvala ti, Lana. Hvala i vam. Mentorica Marina Nikolić, evo, Lana se pohvalila da je njoj mentorica puno pomogla. Evo, ako može malo ukratko, kako je to sve krenulo? Samo za Lanu, mislite li? Može i drugi, ali s akcentom na Lanu. Mi smo na natjecanju u županijskom imali iz tehničke kulture 8 kategorija. Od tih 8 kategorija iz naše škole su bila 4 prvaka na državu u tim kategorijama. Lana je bila šestaš u fotografiji, fototehnika. A ovi ostali su bili obrada materijala, graditeljstvo i elektronika. Svi učenici imaju test znanja iz tehničke kulture, rad nekakvi i obranu rada, izradu rada, dok Lana u fotografiji, njen rad je praktičan rad, izrada fotografija, odnosno fotografiranje. Na državnom natjecanju oni su bili poslani u Šibenik i trebali su slikati do 30 fotografija i to pred povjerenstvu. Dali su im temu, tema je bila lica ulice. I od tih 30 kad su došli, boduje im se. To maksimalno 50 bodova, od maksimalno 50 Lana je za te fotografije dobila ukupan 50 broj bodova. Dok je obranu rada, Lana je sad trebala napraviti priču od tih svojih, izabrati od 30 fotografija, sa 6-7 izabrati fotografija i zalijepiti na plakat na način na koji ona misli da će to biti najpreglednije, najbolje i ispričati priču na temu lica ulice. Pa smo mi mislili, je li Lana možda i promašila temu, jer su
druga djeca slikavali dosta interesantne slike, na primjer uličnog svirača, tako nekakve baze na ulici, djecu da se igraju. Ona je slikavala malo neobične slike, a to su umjetnici, jeli, njima je uvijek bitno nešto što drugi neće isto tako. Dakle, Lana je budući umjetnik. Na primjer, Picasso, bio je na Picasso plakat na izlogu, ona je slikala samo taj detalj lica sa te Picassove slike, onda lutku na izlogu, tako iz nekog neobičnog kuta, čučnila je pa je tako lutku izduljila, ili nekog anđela na zgradi, tako neke više mrtve detalje, ne prolaznika, eto njima se to, a u centar je stavila par prolaznika sa nekim prometnim znakom, nekakva slika, i to se njima svidilo. Predsjednik povjerenstva za tu fototehniku bio je Šime Strikoman i još dvoje iz fotokluba iz Zagreba, iz Hrvatskog fotosaveza. I onda je kolegica Ivana pitala kao, je li ovo promašena tema, kad je vidjela taj plakat, jer su plakati bili izloženi, jer ona slikavala malo drugačije slike pa je mislila da je promašila. Ona kaže, meni je ovo najbolji plakat, ta gospođa iz Hrvatskog fotosaveza, ali ne znam ja, njen rad je ocjenjivao Šime Strikoman, tako znači da su kao jedno i drugo ocijenili najbolji radom taj rad. Jako smo ponosni, Lena je državna prvakinja, tako skromna djevojčica, slatka, ali već zna svoj cilj i kaže da će jednog dana se usmjeriti upravo na to. Evo, kad bude jednog dana uspješna fotografkinja, sigurno će se sjetiti svoje mentorice. Sigurno. Hvala vam. Molim. To get behind the wheel, but only one rider. Eyes just peeled, got me swimming like a diver. Can't let go, I got plans in Okinawa. My heart's in Japan, quake, losers and survivors. Norway, no, you didn't get my flowers. No way to say it better, but the killer was a coward. Face just showered, a minute in the hour. Heard about the news, whole day went sour. Feel the moments, got me feeling like a lemon head. Put you in the box, just as wasn't, it's a cigarette. Stick on my records, but regardless, I get arrested. Ain't worried about the killers, just a young and restless. Get mad, cause a quarter million on my necklace. Do you why I never said I was driving reckless? You and I know the jealousy is not impressive. Oh no, I can't stop. I was destined.
Hoću. Mogu. Hoću. Mogu. Hoću. E sad će nama mentorica Ivana Čarapina reći zbog čega ovdje stoji sa jednom simpatičnom djevojčicom. Zapravo su tri, ali ona je jednu zagrlila. Ko je ova djevojka? Pored mene, dakle bliže meni, stoji učenica Mara Obradović, učenica 8. razreda, koja je na državnoj smotri Lidrano predstavljala našu školu, naš grad i ove dvije bome dalmatinske županije u kategoriji samostalnog novinarskog rada. I da stvar bude ljepša, iskazana je ta čast i meni kao njenoj mentorici da sudjeluje samom programu zatvaranja, pa ne sjećam se baš da je netko iz ovog kraja Hrvatske imao tu priliku. Dakle, najdojmljiviji nastupi ili radovi u pojedinim kategorijama pokažu se ili pročitaju na toj završnici i Mara je uopće bila jedna od njih. Pa Mare, što si ti to njima pročitala? Pročitala sam im svoj novinarski uradak Brkovi se opet u modi. Kako se zove? Brkovi se opet u modi. I reci mi koliko si radila na tom uradku? Pa jedno duže vrijeme. Možda. Ko ti je pomagao? Ivana Čarapina, moja mentorica. Dobro, vjerojatno ćemo i mi jednog dana imati prigodu taj tekst pročitati. Drago nam je, je li voliš novinarstvo? Jesi aktivna u tome? Pa nikad prije se nisam ukušala u tome, ali mi je drago što sam stigla ovako daleko prvi put. Hoćeš nastaviti? Pa vjerojatno da. Evo, tu su još dvije djevojke. Marijeta Kežić, ako se ne varam, Lidrano. Kako tebi bilo u Primoštenu? Pa bilo mi je dobro. A sa čime si se predstavila? Ti si imala samostalan nastup, jel? Da, predstavila sam se s narodnom pjesmom iz Jelca. I? Je li bilo teško? Je li ti bila trema? Tamo žiri, svi slušaju. Pa trema je bila prije nastupa, ali znači kad sam počela recitirati pjesmu, trema je nestala. A dobro, ti se inače baviš glumom, jel? Da. Znamo, zapažena si ovdje u Gradskom kulturnom središtu, si bila je Anđeo ili nešto slično? Da, bila sam Anđeo. Hoćeš nastaviti sa glumom? Vjerovatno da. Dobro, koliko tebi sve to oduzme? Ali doma možda vježbaš ispred ogledala ili odakle ti taj talent? Pa, talent je, ne znam, jednostavno došao sam od sebe. Znači, jedne godine kad sam pošla, znači naučila sam jedan monolog, jednostavno sam pošla, talent je došao sam. Da, doma puno vježbam, više vrijeme vježbam isto tako sa svojim mentorima, ali vježbam i kući. A recimo, ćeš glumica biti jednog dana možda? Pa, ne znam, možda. Da. Dobro, zato da sačuvam ovo u arhivi, pa kad budeš uspješna glumica, da kažemo, mi smo imali čas, prvi razgovor s njom. Svaka čast i čestitamo. Evo, još jedna skromna djevojčica ovdje, ti si? Ana Marija Kozina. I, što si ti to? Gdje je tvoj uspjeh zapažen? Ja sam se natjecala na državno natjecanje iz matematike. Ajme, evo ga, matematika teška. Svi kažu, ajme, matematika je najteža, a njoj lake šale. Kako to? Pa, ne znam. Petica, je li? Je. Dobro, je li puno vježbaš matematiku? Je li puno učiš? Je li pomažeš drugima u školi? Je li tebi kažu, ajde pomozi mi, molim te, ti si ona odlična iz matematike? Pa, prilično, puno vježbam i da, pomažem. A je li puno učiš? Dakle, koliko vremena dnevno učiš, vježbaš matematiku ili si možda imaš gene na nekoga iz obitelji? Pa ne znam za gene, ali ovisi koliko vježbam. Pred natjecanjem malo više, a inače manje. I što ćeš jednog dana? Sigurno već imaš neki svoj cilj. Što bi ti volila završiti? A nisam još sigurna. Je li matematiku možda? A možda, ali sumnjam. Hvala vam na razgovoru s vama svima i čestitke za ubuduće. Hvala. A sada ćemo pitati ravnateljicu, gospođu Boženu Nikoletić, je li ovogodišnji uspjeh učenika vaše škole bolji u odnosu na prošlu godinu? Pa evo, ja bih rekla da sam zaista i sretna i zadovoljna kao ravnateljica osnovne škole Stjepana Radića, jer je i ove godine pokazatelj na natjecanjima da su djeca zaista uspješna, da su potvrdili uspjeh od prošlih godina, ove godine još i više.
Dakle, to je pokazatelj, imamo i dobru i vrijednu djecu, ali naravno i kvalitetne i vrijedne učitelje koji s njima rade, koji ih prate i naravno da onda i uspjeh ne zaostaje, tu je i imamo zaista izvrsne rezultate ove školske godine na natjecanjima. Je li to i vama potvrda vašeg rada i vaših djelatnika? Pa naravno, svih nas, i djelatnika, i škole, i učenika, potpora i roditelja, dakle, a i naravno da smo prepoznatljivi na razini i županije. Mislim da smo na županiji, ne znam sad točan podatak, ali imali 65 učenika koji su prošli školska natjecanja, onda smo imali županijska natjecanja i evo imali smo na državno natjecanje pozvano 8 učenika, međutim imali smo mi još uspješnih učenika, imali su prva mjesta iz hrvatskog jezika, imali smo iz geografije, imali smo druga mjesta u županiji iz njemačkog, imali smo iz fizike, međutim eto, državna povjerenstva pozovu zaista one koji imaju izvrstan rezultat na županiji, bez obzira i ovo su isto tako izvrsti, ali ove godine mislim da smo potvrdili lanjski i da imamo još veći uspjeh nego prošle školske godine. Hvala na razgovoru, čestitke vama i njima. Hvala. Mogu. Hoću. Hoću. Mogu. Hoću. Mogu. Hoću. Hoću.